Vijesti dana. www.srebrenik.net. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu u Bosni i Hercegovini u novembru su registrirali 425 poziva i poruka na telefonskoj liniji i web stranici Krimolovci, od kojih su 164 ocjenjeni neozbiljnim, a 89 korisnim. Svečanom proširenom sjednicom Vijeća mjesne zajednice i polaganjem cvijeća na šahidsko spomen obilježje, jučer je na prigodan način obilježen Dan mjesne zajednice Brezik. Na sjednici su prisustvovali i predstavnici općine Srebrenik i srebreničkih boračkih udruženja. Osnovna škola Špionica uspješno je realizovala projekat instaliranja centralnog grijanja u područnoj školi u Gornjim Hrgovima. U ove radove uloženo je 15.500 konvertibilnih maraka, a sredstva je doniralo Ministarstvo prostornog uređenja Tuzlanskog kantona. Protiv 32-godišnjeg M.I. iz Srebrenika podnesen je izvještaj kantonalnom tužilaštvu zbog postojanja osnovne sumnje da je u junu 2011. godine počinio krivično djelo šumske krađe. Sutra će se u Plavoj sali Doma kulture u Srebreniku održati 36. sjednica Općinskog vijeća Srebrenik, čijim dnevnim redom će dominirati budžetska problematika. U prvom dijelu vijećničkog zasjedanja vijećnici će razmatrati prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o budžetu općine Srebrenik za 2011. godinu i nacrt odluke o budžetu općine Srebrenik za 2012. godinu. Vijesti dana. www.srebrenik.net.